Ja sam ga predlagao i on je prihvatio da bude ministar u prvoj vladi Hrvatske. Međutim, ipak je tražio razgovor sa predsjednikom Tuđmanom. Poslije tog razgovora oni se razišli na strateškim pitanjima razvoja poljoprivrede i gospodarstva. Todorić je zastupao tezu velikih sustava u gospodarstvu poljoprivrede. To znači razvijati dalje pikove kao nosioce proizvodnje na selu. Predsjednik Tuđman se nije time smogao složiti jer je smatrao da je to likvidacija malog seljaka. Idemo uživo do Zagreba gdje se prati Nikolina Zavišić. Reci nam, Nikolina, šta je još rekao Josip Manolić istražnom povjerenstvu? Pa kad govorimo o Josipu Manoliću, govorimo o osobi koja je bila izrazito bliska prvom hrvatskom predsjedniku Franji Tuđmanu. Osobi koja je sastavljala prvu hrvatsku vladu Stjepana Mesića, koja je bila predsjednik druge hrvatske vlade i koji je bio takozvani čuvar državnog poretka. Znači, to je bila osoba koja je u doba 90. bila uključena u sve nekakve odluke državnog vrha, tako da nam može puno toga reći, odnosno puno toga može reći i povjerenstvu i javnosti kako je nastao taj veliki sustav Agrokora. Inače, Josip Manolić je rođen 1920. On u ovom trenutku ima 97 godina, teže se kreće, došao ovdje u pratnji, ima problema sa sluhom, tako da se čitavo ispitivanje tog svjedoka odvija izrazito otežano. Sami članovi povjerenstva kad mu postavljaju pitanja dolaze do njega kako bi ispravno čuo i razumio pitanje. Iako Manolić ima problema sa sluhom, pokazalo se da ga memorija dosta dobro služi, zna puno detalja iz 90. godina, između ostalog pričao je o jednom zanimljivom sastanku uskog kruga ljudi sa Franjom Tuđmanom gdje se govorilo o takozvanom sustavu 200 velikih obitelji. Po uzoru na Francusku, odnosno postojala ideja da se takav sustav stvori u Hrvatskoj, po nekima taj sustav je i stvoren. Josip Manolić je rekao pred istražnim povjerenstvom da se on nije složio s tom idejom. Da, Josip Manolić, reci nam, ko bi još danas trebalo da svjedoči pred komisijom i zapravo zašto su oni uopšte pozvani kao svjedoci? U 13 sati dolazi Milan Kovač, a u 15 sati Ivan Penić. Riječ je također o osobama iz 90-ih koje nismo jako, jako dugo vidjeli u hrvatskoj javnosti godinama, ali 90-ih godina to su bili ljudi koji su donosili ključne odluke. Radi se o šefovima Hrvatskog fonda za privatizaciju, radi se osobama koji su bili ministri privatizacije. Oni su donosili upravo taj sporne zakone o privatizaciji društvene imovine, zakone za koje se tvrdi da su omogućili jednu od najvećih pljački u suvremenoj Hrvatskoj. To je upravo doba zapravo kada je se počeo razvijati taj koncern Agrokor, to je doba kada je Ivica Todorić i njegov otac kada su dobili ogroman kredit Zagrebačke banke koji im je omogućio da krenu u takozvani shopping društvenih poduzeća poput Zvijezde i Jamnice, tako da će njihova svjedočenja biti vrlo zanimljiva. Ono što zanima članove istražnog povjerenstva, odnos je li tadašnja hrvatska vlast pogodovala na neki način Ivici Todoriću, pogodovala da se stvori takav veliki sustav. Hvala ti puno na ovim informacijama. Dakle, uživo iz Zagreba, Nikolina Zavišić.